28 igrača odazvao se prozivci trenera Kopitelija za novu natjecateljsku sezonu na Opus Areni. Igrači su potom odradili testiranja, a istog dana i trening u poslijepodnevnom terminu. Nakon priprema na Opus Areni kreću u Austriju, gdje će u okviru priprema odigrati tri prijateljske utakmice. I would like to make that Želim i volio bih napraviti da Osijek bude prepoznatljiv na svakom terenu na kojem igramo i da klubovi koji dolaze ovdje znaju što očekivati od nas u smislu identiteta, naravno. Što se tiče rezultata, kako je i sportski direktor Jose Boto rekao, želimo biti kompetitivni. Dodao je kako će uz pojačanje fokus biti i na mladim igračima Osijeka. Da, imamo i nove igrače, ali i mlade igrače. Naravno da smo, kako i ranije rečeno na konferenciji za novinare, otvoreni za prepoznavanje i razumijevanje njihovih kvaliteta tijekom utakmica i prilika koje će dobiti, nakon kojih ćemo moći odrediti put za svakoga od njih. Sportski direktor Jose Boto najavio je 6 novih pojačanja. Četvorica već su tu, radi se o centralnom braniću, krivnom napadaču i dva vezna igrača. A dvojica se očekuju u kampu u Austriji. Imena nije htio otkrivati, no radi se o 4 Hrvata i 2 stranca. Nova pojačanja pomoći će u ostvarenju Kopitelijeve vizije. Cilj koji spada u trenerovo poimanje stvaranja identiteta je atraktivni ofenzivni nogomet u kojem svi mogu zabijati golove, ne samo jedan igrač koji zabija sve. Prva prijateljska utakmica na rasporedu je 3. srpnja protiv češkog Jablonca. 4 dana kasnije Osijek će igrati protiv novog mađarskog prvoligaša Spartakusa i 13. srpnja protiv ukrajinskog Ruh Viva, čime će se zaključiti pripremni period Osijeka u Austriji.